Draga braćo i sestre i poštovani prijatelji, dobrodošli svi na ovaj YouTube kanal istraživača Biblije u Hrvatskoj. Nakon ove zaista prekrasne uvodne himne, tema o kojoj ovom prilikom želimo govoriti glasi Armagedon, zatim svjetski mir. Dragi moji, prema onome što smo naučili od Isusa i apostola Pavla, Sotona je organizatorski genij svjetskog poretka stvari koji postoji od potopa Noinih dana. Isus govori o Sotoni kao o knezu ovoga svijeta. Pavao koristi isti naziv, opisujući ga kao kneza vlasti zraka, duha ili bića, koji sada djeluje u djeci neposlušnosti. Sotona je tu svoju kontrolu postigao prijevarom. Poznat je kao otac laži i novi kralj, Isus Krist, ga treba u potpunosti svezati kako više ne bi mogao zavoditi narode. U Otkrivenju, 16. poglavlju, pod simbolima velike bitke i potresa, najvećeg svih vremena, nama je prikazano potpuno uništenje sadašnjih institucija i organizacija u velikom rušenju koje se mora dogoditi. Raščišćavanju terena, da tako kažemo, prije uspostave sljedeće svjetske vladavine Kristovog kraljevstva. U ispunjenju ove proročanske slike, nova vladavina preuzima nadzor ili kontrolu nad velikim sukobom, usmjeravajući bitku u Armagedon, što znači gora Megida ili gora uništenja. Suprotstavljene sile u ovoj bitci su različite skupine i pojedinci ovoga svijeta, čiji se interesi i njihova prava sukobljavaju. Prema ovom predviđanju iz Otkrivenja, prethodna priprema za sukob uključuje okupljanje kraljeva zemaljskih i svega svijeta u boj na veliki dan Boga svemogućega. Čini se da je njihov interes za sukob odlučan napor da zadrže svoje prednosti, svoje pravo da vladaju i da vladaju nad drugima, a često i da tlače i iskorištavaju svoje bližnje. Sveto pismo nam, dragi prijatelji i draga moja braćo i sestre, govori da se ovaj sukob vodi protiv kraljeva. Ovaj pojam kraljevi ne uključuje samo kraljevske obitelji, već i vjerske, financijske i druge moćnike, zajedno s njihovim golemim interesima u svijetu, koji su oni uspostavili i njime upravljali stoljećima, naravno pod obmanjujućim prijevarama i lažnim teorijama ponosa i sebičnosti, i koji su lažno tvrdili da je kršćanski svijet, da su oni kršćanski svijet, što znači Kristovo kraljevstvo. Razornost ove bitke
za ove uspostavljene institucije prikazana je u drugom dijelu ovog 16. poglavlja otkrivenja kao veliki potres koji postupno uništava pod broj 1 gradove ili vladavine naroda, pod broj 2 Babilon, veliki ali lažni sistem nominalnog kršćanstva, i pod broj 3 gore i otoci koji se u biblijskoj simbologiji, naučili smo, odnose na zemaljska kraljevstva i druge političke podjele. Kada se dovedu licem u lice sa sukobom tako ozbiljne prirode da su u nedoumici u pogledu ishoda, kao što je to sada, i strahuju od njegovih katastrofalnih učinaka na ljudsku dobrobit i civilizaciju, komentatori svih nijansi religijskog mišljenja, a neki sa malo ili nimalo razumijevanja dijela knjige iz kojeg citiraju, često je nazivaju bitkom Armagedon. I možete evo sada jako mnogo o tome čuti, pogotovo ovdje na YouTube-u, jel? Dakle, imate cijelu lepezu. Kao u trgovačkom centru po izboru možete, dakle, čuti jako, jako mnogo toga. Gledajte ovako, da ne bi isto krivo shvatili, dragi prijatelji, braćo i sestre, veliki sukob opisan u otkrivenju u potpunosti zaslužuje strahopoštovanje i strah koji je probudio u umovima ljudi. To bez daljnjega. Zapravo jedini koji su bili u stanju staloženo promatrati približavanje tog konačnog sukoba ljudskih interesa dok ulazimo upravo sada u njegove preliminarne okršaje su oni koji su se stavili na stranu Gospodinovu i kojima je bitka velikog dana Boga svemogućega samo još jedno daljnje i sretno uvjerenje da žive u najpoželjnijem i najznačajnijem razdoblju u povijesti čovječanstva od pada u Eden. Naime, u velikom danu Boga svemogućega. To je onaj dan, braćo i sestre, za koji je Boži narod stoljećima čekao, nadao se i molio. To je dan o kojem su proroci pisali davno prije kršćanske ere. To je vremensko razdoblje na koje apostol Petar ukazuje kada potiče braću prve crkve da trebaju, kaže, iščekivati i požurivati dolazak dana Božjega u kojem će se nebesa koja su u plamenu raspasti i elementi će se rastopiti u žarkoj vrelini i zemlja će izgorjeti i dijela koja su na njoj. Druga Petrova poslanica, treće poglavlje, 12. i 10. redak. Mnogo je proročanskih naglasaka na vatru kao agens koji će dovesti do kraja svijeta ili doba. Mi razumijemo da je to prije svega simbolična vatra ljudske strasti. Pa ipak, ono što vam ovom prilikom želimo ovoga izložiti jeste da je prije više od 100 godina pastor Russell, s obzirom na otkriće elektriciteta i njegove velike, ali u to vrijeme još uvijek malo shvaćene moći, sugerirao da bi električna energija također mogla imati važnu ulogu u uništenju dijela
sadašnjeg nesavršenog svijeta, u ovaj dan Boži, na čijem početku je on tada još bio uvjeren da živi. Evo, posljednjih tjedana smo svjedoci toga, dragi prijatelji, braćo i sestre, da je postalo uobičajeno govoriti o uništenju ljudskog života u razmjerima koji zasjenjuju našu maštu. A uporišta koja su se prije smatrala neranjivima, zaštita od svih poznatih oružja, sada su relativno bezvrijedna. Destruktivna moć protiv koje se ne može smisliti nikakva zaštita je atomska energija. Električna energija u obliku radioaktivnosti koja proizvodi zasljepljujuću svjetlost, veću od one sunčeve, intenzivnu, pržeću toplinu i nevidljive zrake koje bezbolno, ali sigurno uništavaju život. U nedavnom izdanju jednog od popularnih časpisa pojavio se članak u kojem se tvrdi da daje rezime i izvješće časnika američkih oružanih snaga, koji su dobili zadatak razmotriti sve dostupne podatke o ofenzivnoj uporabi nuklearnog oružja, te korake koje bi konkretno Sjedinjene Američke Države trebale poduzeti da se zaštite od toga. I kako je glasilo izvješće, vas zanima? Izvješće nije nudilo nikakvu nadu. Zamislite si to, nikakvu nadu. Osim, kaže, ako se ne može osigurati suradnja diljem svijeta za kontrolu i zabranu tog oružja i njegove primjene u svrhu uništenja. Kaže, ako se sporazum po ovoj osnovi ne može postići, kaže taj pisac, oružane snage vizualiziraju golemu instalaciju podzemnih baza sa zalihama svih vrsta, uključujući i količine nuklearnih bombi. Rečeno je da izvješće na koje se upućuje smatra prilično sigurnim da će sve glavne zemlje imati tajne izrade nuklearnih bombi u roku od 5 do 30 godina, te da bi potencijalna razornost tih nuklearnih bombi usmjerenih u količini protiv Sjedinjenih Američkih Država bila tolika da osakati njihove proizvodne kapacitete, uništi njihove gradove, ostavljajući milijune mrtvih i druge milijune kojima je potrebna hospitalizacija unutar ruševina u koje preživjeli nisu mogli ući sve dok se smrtonosna zračenja ne povuku. Spomenuti pisac završava ovaj članak sljedećim stvarno čežnjivim, bojažljivim i ujedno upozoravajućim tonom. Citiram ga što je rekao. Kaže ovako. Ali može biti dosta svake noćne more. Ma koliko točno proricala moguću budućnost. Prethodno je dovoljno za prenošenje širokih obrisa alternative koju ćemo morati prihvatiti i prihvatiti je za života. Ako politička obrana ne uspije. Teško je kreditirati danas u ovoj bogatoj, opustošenoj zemlji. Neka čitatelj ipak shvati da sigurnost neće potrajati ako nema jamstva svjetskog mira i svjetske suradnje. I neka čitatelj također shvati da slika koja je naslikana nije izvučena iz znanstvene fantastike. Naprotiv, temelji se na ozbiljnom, informiranom i stručnom razmišljanju vrlo tvrdoglavih, visoko obučenih ljudi. Kada se te činjenice sagledaju, lako je vidjeti
zašto su odabrani stručnjaci glavnog stožera, koji su morali imati slična razmišljanja, došli do zaključka da je jedina sigurna obrana ove zemlje sada politička obrana. I evo, upravo jučer sam pročitao da je ministar vanjskih poslova Sjedinjenih Američkih Država, ne znam sad baš točno njegovo ime u ovom trenutku, znam otprilike kako se zove, ali ne bih htio, možda ću krivo se izraziti, ovoga. Uglavnom se već spominju te nekakve moguće diplomatska rješenja trenutnog sukoba i tako dalje, ali kaže kako Rusija ne pokazuje interes u tom pravcu. Uglavnom, svi se slažu sa time, znači, da ne postoji zadovoljavajuća alternativa političkoj obrani. To svi znaju. Dakle, ili potpuni kraj, ili, znači, politička obrana. Ja? Jer bi, dakle, sasvim sigurno vojna obrana zahtijevala mnogo više od teških osobnih žrtava. To bi zahtijevalo žrtvu načela koja su sama krv i meso i žila demokratskog društva. Naime, niti jedna istinska demokracija ne može godinama i desetljećima održavati golemo i moćno naoružanje u stanju pripravnosti od 24 sata. Nijedna istinska demokracija ne može povjeriti jednoj osobi, kontroloru rakete, takve odgovornosti kakve bi bile njegove. Nijedna istinska demokracija, a pogotovo nijedna američka demokracija, ne može temeljiti svoje međunarodne odnose na nemilosrdnom sustavu saveza moći. Nijedna istinska demokracija ne može nametnuti vojnu disciplinu među svim svojim ljudima ili suspendirati pravo na slobodu od pretrage i zapljene ili diktatom osuditi sve svoje velike gradove i tjelesno preseliti njihove stanovnike u nove domove. A to su samo neke od nemogućnosti s kojima bi se minimalna vojna obrana nemilosrdno suočila. Istina, postoji samo jedan način da se uklone prepreke organiziranju takve vojne obrane. Može se očekivati da će stalni, bolni, sve veći strah, od kojeg ćemo svi patiti, ako se ne izgradi zdrava politička obrana, djelovati kao neka vrsta kemijskog otapala, napadajući same temelje naše države. Strah će otrovati ljude, a njegove neizbježne popratne stvari, međusobna mržnja i sumnjičavost, brzo će ih podijeliti. I tako ćemo kroz bolne faze potonuti u raspoloženje koje rađa fašizam. To će sve učiniti mogućim. Jednom, kada budemo imali vlastiti Gestapo i vlastitog Himmlera, moći ćemo se tješiti zbog povratka u krajnje barbarstvo. Sretno mišlju da smo 50% sigurni. Bila bi to nepodnošivo loša pogodba. Ovo isto je bio citat, da napomenem, ovog pisca. I on dalje nastavlja kako jedina nada za budućnost leži u, kaže, internacionalizaciji nuklearnog naoružanja i učiniti Ujedinjene narode radnom svjetskom organizacijom sposobnom rješavati svjetske probleme mirnim putem. Kraj citata. Ono što sad možemo na to dodati je da je to prilično beznadna perspektiva kada se promatra u svjetlu ljudske slabosti i trenutnog moralnog pada. Časopis The Manchester Guardian iz Engleske u uvodniku, koji se pojavio u izdanju od 3. kolovoza, izražava misao sličnu ovoj koju smo naveli. Citirat ćemo šta kaže taj časopis. Kaže ovako:
Jedini dugi mir koji je civilizirani svijet poznavao nametnuo je Rim, koji je vodio mnoge ratove i na kraju podvrgao sve narode sebi. I ima pesimista koji vjeruju da prelazimo u drugu situaciju, te da ćemo mir spoznati tek kada jedna nacija stekne dominaciju nad ostalima. Ali budući da možemo vjerovati da bi traženje takve odluke ovoga puta značilo kraj civiliziranog življenja, a mir koji bi uslijedio uživa samo osiromašeni ostatak utaboren u ruševinama onoga što je bilo, prisiljeni smo potražiti potrebe čovječanstva na drugom putu. Alternativa je svjetska vladavina, a put do nje je zapriječen nacionalnim suverenitetom, koji trenutno odbija ograničiti svoje pretenzije, iako je uvijek u prošlosti završavao nastojeći u inozemstvu nametnuti onu volju koja kod kuće ne nailazi na prepreke. Kraj citata. Dr. Harold Urey, znanstvenik dobitnik Nobelove nagrade, citiran je u časopisu Herald Tribune od 18. kolovoza da je možda stroga nužnost da Sjedinjene Države vode rat kako bi kontrolirale svijet prije nego što drugi imaju, kaže, atomsku bombu. Ponovno je naglasio stajalište većine znanstvenika da nema obrane od nuklearnog oružja, rekavši, kaže, ne postoji vojna obrana od nuklearnog oružja. Niti je treba očekivati. Nemoguće je, kaže, spriječiti druge da sami otkriju naše tajne. Nuklearno oružje može se, kaže, napraviti jeftino i u velikom broju. Ako ponovno izbije rat, ovo je zanimljiv citat, ako ponovno izbije rat, oni će biti, dakle, te nuklearne bojeve glave iskorištene, kaže, i uništit će našu civilizaciju. I to je, vidite, trenutno ovo sad što u biti se događa, jel? Dalje u tom časopisu stoji ili će Sjedinjene Države osigurati odgovarajuću međunarodnu kontrolu koja će spriječiti sve zemlje svijeta da proizvode to nuklearno oružje i što može dovesti do potpune kontrole rata, ili ćemo, kaže, odmah započeti sa pripremama za treći svjetski rat u kojem će se sigurno koristiti nuklearne bombe. Nema rješenja, kaže, za ovaj problem osim ukidanja rata. Ovo su samo neki od citata iz ovog časopisa. Kao protuotrov za beznađe s kojim misaoni muškarci i žene gledaju na budućnost, mi se, draga braćo i sestre i dragi prijatelji, okrećemo proročanstvu apostola Petra, koje je proreklo da će ovi mračni dani katastrofe uslijediti nakon mukotrpnog ljudskog nastojanja, napora, koji radeći protiv velikih nedostataka neznanja, praznovjerja i sebičnosti, izgradio je mjeru reda, slobode i napretka u umjetnosti življenja koju nazivamo civilizirani svijet. Tu, naime, nalazimo u tom proročanstvu nešto dobra, da kažem tako, u ovom mračnom oblaku straha i slutnji koji tako brzo sada zamračuje dragocjenu nadu da svijet napreduje prema univerzalnom miru i blagostanju. Što je to nešto dobro što sam spomenuo? Taj lijek nije od ljudske pripreme, niti od ljudske vizije ili obećanja. Protuotrov za obeshrabrenje i strah koji sada su posvuda,
nalazi se u Božjim obećanjima, dragi prijatelji i braćo i sestre. Kao što čitamo konkretno, evo u 2. Petrovoj, rekli smo da ćemo odatle to proročanstvo razmatrati, 2. Petrova, 3. poglavlje, 13. redak. Dakle, 2. Petrova poslanica, 3. poglavlje, 13. redak. I tu stoji. Ali čekamo po njegovu obećanju novo nebo i novu zemlju u kojima prebiva pravednost. To je isto jamstvo koje je Isus izrazio kada je u svom velikom proročanstvu o kraju ovog doba implicirao razvoj sila tako zlonamjernih i tako razornih da, kaže on, tamo piše u Mateju 24.22, da kad se ti dani ne bi skratili, da se nijedno tijelo ne bi spasilo. No ipak, kroz izabrane ti će se dani skratiti. Dakle, Matej 24.22. Očito iz ovog i iz drugih proročanstava koja se odnose na naše vrijeme, bit će to u vrijeme čovjekove potpune nesposobnosti da odvrati nadolazeće uništenje svega što mu je drago, da će se dogoditi skraćivanje tih dana. Znači, kada vatra ljudske sebičnosti, koristeći u destruktivne svrhe veliki napredak u znanju koje je čovjeku dalo moć atomske energije, pošteno proguta rasu kao i dijela koja je ljudska rasa izgradila, tada će ta nova vladavina za koju su se kršćani dugo molili preuzeti kontrolu i dovesti red iz kaosa. Dođi kraljevstvo tvoje, to su ta, vidite, nova nebesa u kojima prebiva pravednost, što smo ovdje čitali u 2. Petrovoj 3.13. Vladavina Isusa Krista i njegovih vjernih sljedbenika. Neka bude volja tvoja na zemlji, novoj zemlji ili novom društvu, organiziranom na kamenu temeljcu poštovanja prema Bogu i njegovim pravednim zakonima. U psalmu 111. 10. stih kaže: strah ili poštovanje prema gospodinu početak je mudrosti. Dakle, to će biti temelj ili kamen temeljac nove zemlje, to jest novog društva. Ali pitamo se, dragi prijatelji, braćo i sestre, imamo li ikakvih dokaza da je razvoj atomske energije i te nuklearne energije i njezina uporaba u tim raketama, bombama i tako dalje uzrokovala ikakvo značajno povećanje poštovanja prema Bogu, ikakvo uvjerenje da je poslušnost njegovim zapovjedima rješenje za problem međusobnog uništenja? Malo prije sam rekao, piše u psalmu 111. 10. stih: strah ili poštovanje gospodnje početak je mudrosti. Nema sumnje da je u današnjem svijetu prisutan intenzivan, paralizirajući strah od onoga što donosi budućnost, s obzirom na ovo novo sredstvo uništenja nuklearne rakete. Ja? Niti može biti sumnje da je taj strah prisutan i uvećan u odnosu na inteligenciju i znanje pojedinca. I dok bi to bio sjajan rezultat i probudio radost u kojoj bi svaka zdravoumna osoba sudjelovala, ako bi demonstracije nuklearne energije koje su nam do sada dane preobratile ljude,
potaknule poštovanje prema Bogu i Bibliji, imamo li gdje takve dokaze? Naprotiv, bilo je malo pokušaja, barem malo ako uopće se o tome nije izvještavalo u tisku i u medijima, da se ovo značajno otkriće poveže sa proročanstvima Svetoga pisma i da se na taj način narodima, na neki način da se onda u njih utisne tvrdnje velikog autora o odanosti i poslušnosti od svih ljudi. Umjesto toga, čini se da je svijet zadovoljan znanstvenim aspektima ovog otkrića, iako ga sada ne prihvaća kao dokaz velikog napretka čovjeka prema savršenstvu. Kao što su neki prije jedne generacije bili skloni činiti kad su razmišljali o svojim koracima iz jednostavnih prizora i aspekata civilizacije prije otkrića i korištenja pare i električne energije. Danas, umjesto toga, ovo otkriće od veće važnosti od bilo kojeg razvoja znanosti u povijesti ljudske rase potiče na proganjajući strah da čovjek nije spreman u svojoj etici i načelima da pravilno iskoristi ovo novo otkriće. Ovaj novi proizvod znanstvenog postignuća, umjesto da izazove bilo kakav stupanj ponosa i zadovoljstva, trebao bi biti prilika za poniženje i tjeskobu, dragi prijatelji, zbog prepoznavanja opasnosti kojoj je rasa evo sada izložena. Ljudi se boje. Neko može u bilo kojem trenutku pritisnuti dugme. I eskalacija može početi samo tako. Proročanstva iz Biblije, draga braćo i sestre i prijatelji, u svojim čudesnim zapisima unaprijed o svakom važnom detalju našeg vremena, kao i o događajima iz povijesti, vjerujte, daju nam mir i razumijevanje. Zapravo, istinski mir ovisi o razumijevanju ovih proročanstava. Ne postoji drugi izvor kojemu se danas možemo obratiti za odmor našeg uma i za viziju budućnosti koju osigurava silu koja se može nositi sa sadašnjom situacijom u svijetu. Dakle, tu budućnost osigurava ta sila koja se može nositi sa sadašnjom situacijom u svijetu, da ili bilo kojom drugom koja bi se mogla razviti u bliskoj budućnosti. Ta su proročanstva, draga braćo i sestre i prijatelji, prorekla veliki porast znanja koji će se dogoditi na kraju ovog doba. Dugu vladavinu grijeha i smrti. Sotoninu vladavinu nad ljudskom rasom, odvodeći ih od znanja o njihovom velikom stvoritelju i zamjenjujući načela osobnog interesa, pohlepe i straha načelima ljubavi, velikodušnosti i povjerenja koji proizlaze iz poznavanja Božje riječi i prebivanja duha u njemu. Proročanstva su nam rekla, dragi prijatelji, da će na samom kraju ovoga doba, neposredno prije uspostave Kristovog kraljevstva, svijet biti ispunjen nasiljem i da će se ova degeneracija ljudske misli i ponašanja podudarati sa kontinuiranim ispovjedanjem vjere u Boga i poštovanjem prema njemu. Evo, možemo zajedno pogledati ovoga riječi apostola Pavla upućene Timoteju u vezi ovog zlog dana nevjere u kojem živimo. Jo? Dakle, otvorimo drugu poslanicu Timoteju, treće poglavlje. Druga poslanica Timoteju, treće poglavlje. Čitamo retke od 1 do 5. Znači, reci 1 do 5. Tu kaže, ovo znaj u posljednje dane nastaće
teška vremena. Ljudi će biti samoživi, lakomi, hvalisavci, oholice, psovači, nepokorni roditeljima, nezahvalni, bezbožnici, neljubazni, nepomirljivi, klevetnici, nesuzdržljivi, nemilosrdni, okrutni, izdajnici, drzoviti, umišljeni, koji više mare za užitke nego za Boga, imaju obličije pobožnosti, a snage su se njezine odrekli i tih se kloni. Sa najdubljim olakšanjem, braće i sestre i prijatelji, primjećujemo jamstvo našeg gospodina u Mateju 24. poglavlje 21. redak, da se ovo najveće od svih vremena nevolje među ljudima nikada više neće ponoviti. Znači, Matej 24. 21. sam Isus je to zajamčio. I hvala Bogu da se onda, znači, nazire kraj tome svemu. Što smo više uvjereni da je sadašnje vrijeme nevolje bez presedana, ono koje je, znači, prorečeno u Svetom pismu, to možemo onda biti sigurni na temelju riječi samoga Isusa, da je vrhunac blizu, da carstvo Sotone širom svijeta treba ustupiti mjesto Kristovoj vladavini, kada se, kao što piše u knjizi proroka Izaije 11. poglavlje 9. redak, kaže: neće se činiti zla ni uništavati u svemu mojem svetom kraljevstvu. Izaija 11.9. Jamstvo Božje riječi. I vidite, ova divna proročanstva daju daljnje pojedinosti o tome što možemo očekivati dok ova nevolja bude išla prema svom vrhuncu i kako će se taj vrhunac ispuniti, kako bi nadahnuo vjeru u čovjeku i natjerati ga da podigne oči sa zastrašujuće izložbe ljudske pokvarenosti i nesposobnosti ljudskih vladara u njihovim nastojanjima da uspostave poredak u koji on može imati povjerenja i mira. Proročanstva nam govore, dragi prijatelji, da će posljednja izložba ljudske pokvarenosti i sebičnosti, koja pogađa velike mase ljudi, biti u blizini Jeruzalema. Da kada se Izraelci u velikom broju vrate u svoju drevnu zemlju i budu napredovali tamo u miru, pohlepa njihovih bližnjih će se uzbuditi i nastojat će ih ponovno podvrgnuti svojoj vlasti, zarobiti i iskorištavati. Iz Ezekijela, poglavlja 38. i 39. Zaharije 14. poglavlje i Jeremije 30. poglavlje, možemo dobiti stvarno poštenu sliku o tome što bi budućnost mogla nositi, kako se ovo vrijeme nevolje razvija. Čini se da u Jeremiji 30. poglavlje imamo sliku ponovnog okupljanja Židova u svetu zemlju u vrijeme velike nevolje, kao što je ovo sadašnje. Vjerujemo da u Ezekijelu imamo božanski danu sliku konačnog napada na ponovno okupljeni Izrael i njihovo čudesno izbavljenje božanskom intervencijom u njihovu korist. U Zahariji 14. poglavlje imamo daljnju sliku ovog konačnog napada na Izrael u njihovoj vlastitoj zemlji i nagovještaj da bi konačno svrgavanje njihovih neprijatelja moglo uključiti okretanje sile ili moći koja je sada otkrivena protiv njih samih i koja se može, na koju se može ukazati, i to stvarno nevjerojatno izvanredno,
riječima koje su zapisane u Zahariji 14. poglavlje. Molim vas da otvorimo zajedno taj dio Božje riječi. Znači, Zaharija 14. poglavlje. Tu ćemo čitati 12. i 13. redak. Dakle, Zaharija 14. 12. i 13. redak. Kaže, i ovo će biti kazna kojom će Gospodin udariti sve narode koji su ratovali na Jeruzalem. On će učiniti da usahne njihovo tijelo dok još stoje na nogama. Oči će im usahnuti u čeonim šupljinama, jezik će im usahnuti u ustima. Silan strah poslan od Boga bit će među njima u onaj dan. Hvatat će jedan ruku drugoga, ali će se ruka jednoga podići protiv ruke drugoga. Kako je, dragi prijatelji, utješan neposredni slijed prethodnog proročanstva, kako je zapisano, znači ovdje u 14. poglavlju Zaharije, u, znači od 16. retka pa do kraja poglavlja, zaista je utješno. Pažljivo zapazite da je očito neposredno nakon ove konačne nevolje Izraela, ponovno okupljenog u njihovoj vlastitoj zemlji, da ih Gospodin čudesno izbavlja kroz uništenje njihovih neprijatelja pomoću oružja koje se samo po svojim učincima može usporediti sa nuklearnim bombama koje sada posjeduje čovjek. Možda će Bog to učiniti kao u slučaju Midijanaca, okrećući razorne snage Izraelovih neprijatelja protiv njih samih. Braćo i sestre, uzmimo punu utjehu mjere, punu mjeru, zapravo htio sam tako reći, da punu mjeru utjehe i ohrabrenja iz jamstva proroka Zaharije u vezi sa svima koji su ostali od onih koji su pokušali nauditi Izraelu nakon što je bio ponovno okupljen, i izvan toga njegovo jamstvo da će tada izvršeno obraćenje uključiti sve obitelji na zemlji. Naime, mi čitamo ovdje, vidite, ovoga u Zahariji 14. poglavlje, jel? Dakle, 16. retku. Šesnaesti i 17. redak ćemo čitati. Kaže ovako, znači Zaharija 14, 16. i 17. redak. Tada će svi preostali od svih neznabožačkih naroda koji su išli protiv Jeruzalema dolaziti od godine do godine da se poklone kralju, Gospodinu nad vojskama, i da svetkuju blagdan Sjenica. A tko od zemaljskih plemena ne bude htio dolaziti u Jeruzalem da se pokloni kralju, Gospodinu nad vojskama, na njegovu zemlju neće padati dažd. Ohrabrimo se ovim uvjeravanjima da je Gospodin nad vojskama zainteresiran za današnje Židove. Unaprijed nas je obavijestio da će njihov povratak u njihovu vlastitu zemlju, ostatak, biti u vrijeme užasne nevolje, ali da će se vratiti bez ikakvog protivljenja. I zahvalimo Bogu, braćo i sestre i prijatelji, što će povratak Izraela, njegovo konačno progonstvo ondje i čudesno izbavljenje biti tek prethodnica proširenja Božjeg utjecaja i moći potpomognute pravdom i ljubavlju nad svim obiteljima na zemlji. Upravo u tom velikom potresu u Palestini, nakon povratka Izraela i njihove uspješne i mirne uspostave, kada Gospodin preuzme svoju drevnu ulogu branitelja svog naroda i njihovog osvetnika nad njihovim neprijateljima, Izrael će se ponovno obratiti, da će Bog biti prepoznat u svom pravom karakteru, posvećen u očima Izraela,
a kasnije u očima razumijevanja cijelog čovječanstva. Tada će, prema Zahariji 12. poglavlje 9. do 11. redak, rečeno nam je, kaže, gledati u mene koga su proboli i žalit će za njim kao za svojim sinom jedincem. Njihovog dugo očekivanog Mesiju u osobi gospodina Isusa i njegove vjerne crkve, oni će prepoznati kao Jehovino oruđe za uspostavu kraljevstva za koje se kršćani mole. Prihvaćajući Isusa kao svog otkupitelja i kao i kralja, i poštujući zakone božanskog kraljevstva, Izrael će se tada vratiti Božjoj naklonosti i zajedno sa svim narodima koji na sličan način isto moraju prihvatiti Krista kako bi imali Božju naklonost, uživati će u miru i životu zauvijek. Zaista, budućnost svijeta je i Izraela jednako tako, jednako je svjetla kao što su svjetla i sva Božja obećanja. Amen.